vrijeme trajanja utakmice, ili vam to ok, ili mislite da bi se ipak trebali raditi? I ko ćete li gledati? Pa naravno ja ću gledati utakmicu. Tko to neće gledati, dakle šta ćemo se lagati, biti licemjeri i pričat u ta dva sata zašto Sabor ne zasjeda. Pa da Sabor zasjeda, ponovno nas građani ne bi pratili. Meni je problematičnije to što ćemo na dan utakmice Hrvatske cijeli dan raspravljati u proračunu, tko će to gledati. Biće reakcija nakon utakmice, pratit će se izjave igrača, a ovdje će se u Saboru raspravljati o najvažnijem proračunu, o najvažnijem dokumentu u državi, dakle. A najsmješnije je to što sada kao brinu se za djecu, što će djeca, neće sad sat i pol vremena biti na nastavi. Oni koji su zagovarali dvije godine da djeca ne idu u školu radi smiješnih epidemioloških mjera, koliko je to utjecalo na psihičko zdravlje djece, na općenito probleme kod naših najmlađih, o tome niko ne govori. Tako da tih sat i pol vremena nikog, ja sam bio profesor u školi i kad god je bila nekakva važna utakmica, neovisno o odluci ministra, ja bi s djecom spojio i zajedno bismo gledali utakmicu neovisno o odlukama Ministarstva znanosti i obrazovanja. Treba nam malo i nacionalnog ponosa i zajedništva i pozitive. Ima previše ovih negativnosti, posebno dakle na ovom antikorupcijskom vijeću kojeg ja vodim. I sam se previše bavim negativnim stvarima.